Zašto je SDA? Zato što SDA daje svima iste mogućnosti, iste startne pozicije, a kako će se ko snaći, to zavisi od nas. A za to nam je najbolji primjer naš sadašnji kandidat za člana predsjednika Džafrović, koji je prošao sve pozicije unutar stranke SDA i došao do vrha. Snaga naroda i podržimo SDA na predstojećim izborima.